to je da smo mi pristupili, evo danas je na vladi prijedlog izmjena i dopuna zakona o strancima, mi smo jedni od predlagatelja bitne točke, a to je olakšavanje povratka Hrvata koji se žele vratiti, naših iseljenika na ova područja, i mi svoj doprinos u suradnji sa ministrom Božinovićem, koji je nositelj izrade zakona, a mi smo supredlagatelji i sukreatori tog dijela, i ono što je važno u tom prijedlogu, to je da ćemo mi, da će naši povratnici u našim prijedlozima olakšavanja njihova rješavanja statusa privremenog i trajnog boravka, ono što je najvažnije, više se neće Hrvati tretirati kao stranci, kao ljudi iz trećih zemalja, nego ćemo učiniti sve onoliko koliko možemo, bez velikih najava, onoliko koliko možemo, a to je rušiti birokratske zapreke koje su evidentno po svim pokazateljima do sada prisutne. Dakle, Hrvati će moći, i oni koji se žele vratiti, i ne samo Hrvati, da budemo jasniji, da ne bi neko mislio da mi sad smo isključivi, znači zakon će se odnositi na sve, ali nama su biti naši hrvatski iseljenici, povratnici. Moći će se po ovom našem prijedlogu brže, uz pomoć potvrde koja će biti vidljiva od ovog ministarstva, dakle mi smo dionici procesa odobravanja povratka, dakle moći će naši povratnici odma po registraciji i iskazivanju interesa za povratak, moći će se i zaposliti i obrazovati i moći biti aktivni članovi zajednice i moći sva prava ostvarivati, ona koja su i našim ustavom i zakonima zagarantirani. Mi ćemo i ove godine za sljedeći proračun u tu svrhu da još više podupremo dolazak, osigurati 1 milijun eura za učenje hrvatskog jezika našim iseljenicima iz 24 trenutno države svijeta. Dobar dio dolazi, vama poznata priča, iz Južne Amerike. Isto tako, novost je da ćemo u suradnji sa gospodarskom komorom i ministrom Piletićem i njegovim ministarstvom pripremiti i pripremamo sporazum koji ćemo poticati povratak i zapošljavanje hrvatskih iseljenika, hrvatskih korijena, što znači da mi nećemo spavati u našoj domovini i čekati ko će doći, nego ćemo ići aktivnom politikom, a o tome ćemo više uskoro na jednoj novoj konferenciji, gdje će i kolege spomenute iz ovih institucija moći reći kad bude potpis tog sporazuma, vi ćete ga imati pravo vidjeti. Kroz ovo ljeto smo imali i već uloženi gotovo 5 miliona eura za edukativne, kulturne i sportske aktivnosti. Što se tiče tog dijela, to ću reći sada, kroz već prolazim na dio mjera, mi ćemo s tom mjerom nastaviti, još ćemo je u novom prijedlogu proračuna podići i nadam se da ćemo imati razumijevanje od ministra financija i od premijera da ćemo dio mjera iz paketa moći osigurati kroz naš proračun. Mislim, jedna od mjera ovih dana se komunicira i nekima je sporna, to je ova porezna reforma i paketi poreznih reformi. Oni se dijelom tiču i povratnika i njihovo oslobađanje od poreza na dohodak. Znači, ja ću biti tu otvoren i postavit ću kontra pitanje. Što imamo sad od tih ljudi koji se nisu vratili, koji se ne vraćaju? Je li imamo ikakvu beneficiju od tih ljudi sad trenutno, osim što rodbini prijateljima pošalju ili dolar ili euro? Naša intencija je da probamo dati jedan ritam i jedan poticaj. Mi znamo da ovo neće napraviti čudo. Nismo mi s tom poreznom reformom od oslobađanja poreza na dohodak od 5 godina predvidjeli događanja velikog čuda. Ali smo jednom tom mjerom i ovim drugim, osobito ovo spomenutim utjecajem i prijedlozima na zakon o strancima, ćemo imati jednu cjelovitiji pristup, posebno prema gospodarstvenicima koji žele ulagati,
posebno prema ljudima koji žele u tom povratničkom valu doprinijeti Hrvatskoj da opstane, jer u dva pravca treba ići. Jedna je pronatalitetna politika, jedna je useljenička politika, jedna je integracijska politika. Mi nismo protiv stranaca, da pače, nikada nećete od mene čuti bilo koju riječ, a vjerujem i od ljudi oko mene, da bi bilo ko osudio dolazak bilo koga u Republiku Hrvatsku. Vrlo jednostavno. Pa i moja tri brata su u Njemačkoj. Kako su oni prihvaćeni u toj zemlji? Na koji način? Znači, imaju svoja prava, ali i poštuju zemlju u koju su došli. Znači, nama su prednost Hrvati, povratnici i iseljenici. Mi nismo s tim uvrijedili druge koji žele doći i tražiti prostor ovdje za život, za rad, za prehranjivanje svojih obitelji. Ali neka se vide pravila igre i neka se poštuje ova zemlja, što je rekao jedan evropski političar ovih dana, ova zemlja ima svoju kulturu, svoju povijest, svoju tradiciju, svoje običaje, svoj jezik i neka se svi prilagode ovoj zemlji. I neka je prihvate. I niko nema problemu da sa ovom zemljom. Na taj način parafraziram i kažem da dijelim tako slično mišljenje. Jer što bi stranac iz treće zemlje smetao Hrvatu ili što bi ja imao reći na taj dio, s obzirom da je potrebe gospodarstva su ogromne, s obzirom na krizu u mnogim firmama i potrebama za radnom snagom, zašto bi ja bio ili neko od nas kočnica tom dijelu, ali smo za reguliranje, a vjerujem da će i ovaj zakon koji je već spomenut, osobito u Saboru, u raspravama, imati što šta za reći na tu temu.